Gitarijada definitivno, ako nije bio Exit, ako nije bila Guča, to je festival tog ranga i rizik okupljanja toliko broja ljudi, ta, čak i da imamo sada narednih, ne znam, mjesec dana nulu, bila bi vrlo rizična zbog dolaska ljudi. Vi ne možete ograničiti iz kojih gradova će doći, ne možete čak zabraniti, vidjeli ste da se i na trci auto pojavili ljudi iz Bugarske i tako dalje, to bi bio predstavljalo zaista ozbiljan epidemiološki rizik i ne bi da se igramo sa takvom situacijom. Mi smo mislili da krajem usta održimo bar na dva dana, pa smo razmišljali da bude to jedan dan. Međutim, verovatno da ćemo obeležiti tako da ne bi u brojevima gitarijada na neki način ćemo je obeležiti. U ovom trenutku ceo tim razmišlja o tome da na nepoznatoj lokaciji, da ne bi do, došlo do okupljanja velikog broja ljudi, bit će tu ljudi naravno, ali neki manji broj koji će to i organizovati, koji će morati da budu prisutni, obeležimo gitarijadu onako kako su nešto kinezi radili sa olimpijadom, znači jednim malo većim vatrometom i da na velikom video bimu ili na e, bukvalno bini koju ćemo doneti, emitujemo, a da omogućemo televizijama svim koji žele, direktan prenos ka koncerta, bili idola, pošto je to bio najveći koncert koji je održan do sada na gitarijadama, možda i neke druge grupe, znači negdje u trajanju od 2-3 sata, bez publike, na video binumu uz direktan prenos na svim onim televizijama, posebno lokalnim, a može i drugima koje to budu želeli da preuzmu i da na taj način velikim vatrometom i tim koncertom obeležimo da li će to biti zadnja nedelja avgusta ili prva septembra, to ćemo odlučiti, lokaciju nećemo objavljivati, opet kažem, jer opet rizikujemo da se tu skupi i nekoliko stotina i nekoliko hiljada ljudi. Ali da klasično prave gitarijade, nažalost, ovo će biti po prvi put, kao što se dešava, kažem vam, i Guča ima dugu tradiciju ovo da nisu održani, ali ćemo na ovaj način obeležiti tu 54. gitarijadu koja će se tako ovog puta održati. Nadamo se iduće godine zato da ćemo imati mnogo više snage već smo odlučili da novac koji je bio predviđen u budžetu za gitarijadu upotrebimo za neke mnogo pametnije stvari, pre svega za infrastrukturu, nešto i za opremanje škola, pošto ćemo, već smo naručili namještaj za ove dve nove škole, znači za školu koja je već završena, to je Ljubica Rosavljević Nada i za školu koja se završa, završava Hajduk Veljko.